Projekt izgradnje vodoopskrbnog sustava vrijedan oko 23 milijuna kuna započeo još prije nekoliko godina. Uz općinu Vuka u njega su uključeni općine Ernestinovo, Paulin dvor, Vladislavci i Čepin. No za razliku od ovih mjesta, u Vuki se rješavanje pitanja vodoopskrbe zbog nedostatka novca još uvijek nije pomaklo s mrtve točke. U svim ovim općinama je to već pred kraj, dok općina Vuka još nije započeto. Znači, tražili smo župana da nam malo pomogne, apelira na Hrvatske vode da se ta investicija napravi što je moguće prije. Sa Hrvatskim vodama smo dogovorili da upravo ovaj vodoopskrbni sustav uđe u plan prema strukturnom fondu Europske unije. 3 milijuna eura je ukupna vrijednost financiranja vodoopskrbnog sustava, ali očekujemo da bi mogli zajedničkim lobiranjem i djelovanjem prema i Hrvatskim vodama i ministarstvu ranije osigurati potrebna sredstva da bi započeli radovi prije nego što Hrvatska uđe u Europsku uniju. Na sastanku županijskih i općinskih predstavnika u Vuki govorilo se i o drugim projektima. Moglo se tako čuti kako će se riješiti problem ceste prema Lipovcu, koja će se ove godine proširiti, a iduće godine će se asfaltirati. Ova druga cesta do Hrastovca u dužini od preko 2,5 km izrađen je glavni projekt. Prema tome slijedi sada parcelacija, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa koje je na razini općine, da bi je mogli uvrstiti u plan županijskih cesta i kompletnu rekonstrukciju ove dužine do Krastovca. Jedna od potreba ove općine je i novo vatrogasno vozilo. Ovo postojeće staro je 40 godina i ne zadovoljava potrebe, pa će se rečeno je ove godine ići u nabavku novog. Također dovršit će se izgradnja DVD-a, čije novo krovište županija već financirala sa 50.000 kuna. A uz pomoć županije ići će se uređenje školskog igrališta te popravak krova škole. Dogovoreno je i sufinanciranje dovršetka izgradnje društvenog doma.